uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Kliknite na portal svjetljepote.hr. Pitate li ih većina ljudi, odgovorit će vam kako voli plesati. Osjećaj kada čujete dobru glazbu, kukovi vam se sami od sebe krenu gibati. Ruke postanu nemirne, a noge prate taj odličan ritam i nikako ne mogu ostati na jednom mjestu. Uistinu je nenadmašan i poseban. Osim odlične zabave, zamislite kako uz osjećaj plesanja možete postići i zavidnu kondiciju i u potpunosti oblikovati svoje tijelo. Koliko god sve ovo zvučalo čudesno, to je zaista moguće. I to uz tri trenutno najpopularnija plesa u Hrvatskoj. Zumbu, ples oko šipke i trbušni ples. Na početku predstavljamo vam novi fitness program imenom Zumba, koji kombinira dinamične kreacije i elemente latinoameričkih plesova, pa se tijekom vježbe većinom osjećate kao da ste na Tulumu. Nudi vrhunsku zabavu, to je broj jedan. Imate li sluha, nemate sluha, uopće sve jedno. Bitno je da sve dobi žena, muškaraca da pače, svi su dobrodošli, da se dobro zabave i da se dobro rasplešu, da se dobro oznoje, kao što je iz priloženog, i da uživaju, ne? Da odu doma sretno. Jedan sat zumbe pomaže u trošenju čak 500 kalorija, a na treningu možete mršaviti s osmihom jer ne morate razmišljati o svakom koraku. Ako instruktor polaznike uspije dodatno motivirati, koraci postaju potpuno spontani. Cijelo tijelo se, mašemo rukama, radimo puno nogama, to su nekakvi sitni koraci koji na izgled izgledaju vrlo ovak simpatično i bezazljeno, a u stvari se dobro iscijedite nakon cijelog treninga od nekakvih 45 minuta. Iako je ovaj ples sam po sebi vrlo senzualan i zanimljiv, takozvani pole dance fitness ili ples oko šipke toliko je strastven i seksualan da nijednog muškarca ne ostavlja ravnodušnim. Pole dance fitness sjedinjuje jogu, ples i erotske pokrete, a najzabavnije je što rezultat svega mogu biti neki novi trikovi za vašu spavaću sobu. Trening je koncipiran na način da se sastoji od tri dijela. Prvi dio su vježbe na podu koje traju otprilike 60 minuta. I sadrže elemente joge, pilatesa, baleta i u principu su složene kao jedna kontinuirana koreografija. Drugi dio treninga je koncentriran na samu šipku. Tu svaki sat učimo jedan novi element i zadnji dio treninga je sami ples koji je u biti vrhunac cijelog treninga. Zanimljivo je što ove striperske vježbe koje za upis na tečajeve imaju i dobnu granicu iznad 18 godina, ženama itekako podižu samopouzdanje i pružaju jedan sasvim nov osjećaj za doživljaj vlastitog tijela. U dvorani nema ogledala i to samo iz razloga zato što želimo da se koncentriraju samo na svoje unutrašnje stanje, na svoju senzualnost, na svoje osjećaje. Ovo je u principu jedina vrsta fitnessa koja uključuje tu emocionalnu komponentu koja je užasno važna. I radimo na tome da se žena osjeća ugodno u svome tijelu. U bilo kojim godinama, u bilo kojeg statusa i jednostavno to nam je užasno bitno. Jedan od najstarijih, a trenutno i najpopularnijih plesova je trbušni ples. Ovo je ples za žene svih dobnih skupina i apsolutno svih građa tijela, čiji je stil izuzetno zanimljiv jer daje potpunu slobodu i kreativnost. Poznato je da trbušni ples formira tijelo plesačice poput pješčanog sata. Dakle, da imamo strukić, a opet imamo snažne bokove, snažne ramena, snažne ruke. Tako da jedna ženstvena figura koja je danas u toj atletskoj građi žena opet se vraća konačno na svoje. Zanimljivo je to što se smatra da je trbušna plesačica najljepša u svojim 40-ima, jer je do tada već stekla veliko životno iskustvo, a tijelo joj je gipko i razvijeno. Iako svaki od ovih navedenih plesova ima svoju čar i još važnije žar, formula uspjeha je uživati i prepustiti se govoru svoga tijela, jer rezultati će tada doći sami od sebe, na vaše neizmjerno zadovoljstvo.